Dobar dan. Samo je u kolovozu Amazonije zabilježeno gotovo 30.000 požara, ipak nešto manje nego u istom razdoblju u lani. Namjerno se pale radi vađenja minerala te uzgoja soje i stoke. Zato je 100 organizacija civilnog društva pokrenulo kampanju Together for Forests, odnosno Zajedno za šume. Traže da Europska unija donese zakon kojim bi se spriječilo da na tržište dospiju poljoprivredni proizvodi zbog kojih se uništavaju šume u drugim dijelovima svijeta. Amazonija ili amazonska tropska kišna šuma najveća je šumska površina na svijetu. Prostire se na 9 država Južne Amerike, a najveći dio, 60%, nalazi se na sjeverozapadu Brazila. Riznica je biološke raznolikosti u kojoj živi 10% svih do sada poznatih vrsta. Ondje živi oko 300 urođeničkih plemena. Često se kaže da na relativno maloj površini nalazimo i do 50 vrsta svih živih bića na svijetu. Znači, jednostavno nemjerljiva je važnost amazonske kišne šume za cijeli planet, kako u tom prirodnom dijelu, odnosno vezano za biološku raznolikost, ali ona je jako važna i za globalne procese, pogotovo recimo klimatološki, hidrološki itd. Ona proizvodi oko 18-20% kisika, ovisno o sezoni i o godini. Ona je jako važna za produkciju vode, odnosno ispuštanja slatke vode u oceane. I po nekim scenarijama to se može jako promijeniti, čak za 20-30%. Onda ona proizvodi za dobar dio Južne Amerike 25-30% oborine. Tako da to je jedan od ključnih elemenata klime i biosfere na Zemlji. Ono što Amazon jeste, to je rezervoar CO2 koji je beskrajno bitan za nas, i Amazon je, on možemo reći, jedan sistem za hlađenje planete sa svojim tokovima, ispravanjem vode, kišama i tim stvarima. Amazon hladi planetu. Međutim, zbog pretjeranog iskorištavanja resursa, Amazonija se krči i pali. Ove godine do 5. rujna, dana Amazonije, zabilježeno oko 70.000 požara. U istom razdoblju prošle godine bilo ih je 90.000. Od početka godine izgorjelo je i 16% pantanala, 3 puta više nego lani. To je inače najveće tropsko vlažno područje na svijetu, smješteno na jugozapadu Brazila. Dom je više od 12.000 vrsta kralježnjaka. Požari u Amazoni su prvenstveno namjerno paljeni. To je mokra kišna šuma koja se na taj način ne zapaljuje tako rasprostranjeno sama od sebe, nego prvo se dio šume poreže, čeka se da se malo suši. Sa strane se napravi nekakav put, onda dolaze ljudi koji se bave vađenjem minerala i onda dolaze poljoprivrednici. U toj samom tlu Amazona ona je jako siromašno i sva hranjiva materija je u stablima, ta stabla se onda pale i time se obezbeđuje da to tlo bar jedno vrijeme može da posluži, ako ne kao kvalitetno poljoprivredno zemljište, onda bar za pašnjake. No to je posljedica. A uzrok je ovo. Ljudska populacija je već 1971. počela iskorištavati više prirodnih resursa poput drva i tla nego što ih zemlja može obnoviti u godinu dana. Ove godine takozvani dan ekološkog duga pao 22. kolovoza. 20 dana kasnije u odnosu na prošlu godinu. I to samo zahvaljujući pandemiji COVID-19. To znači da ostatak godine iscrpljujemo prirodni kapital koji se ne može obnoviti. Mi ovdje tražimo te resurse od nekuda da dođu i one dolaze da li iz Indonezije, da li iz Sibira, da li iz Afrike, da li iz Amazona. Tako da postoji direktna veza našeg života i onoga što se dešava u svetu. Primjerice, čak recimo slučaj Bornea govori da je velik dio otoka pretvoren u plantaže palme, odnosno za proizvodnju palmenog ulja. Ja sam osobno bio i letio sam na Borneom. To su kilometri, zapravo stotine kilometara negdješnje kišne šume koje su pretvorene u monokulturu uljane palme. Naravno, uljana palma, proizvod nje je jako tražen u velikom broju proizvoda. Velikom broju požara u Amazoniji i Pantanalu, a vidljivi su kao i prošle godine iz svemira, pridonijela je i politika brazilskog predsjednika Bolsonarua. Na dužnosti je od siječnja prošle godine. Na toj je poziciji zbog rastućeg desnog populizma kao odgovora na klimatski pritisak građana posvećenih zaštiti okoliša i prirode, smatra Domazet. Poput Trumpa i Bolsonaru negira klimatske promjene. Kao takav, on je otvorio lov praktički na amazonski teritorij, jer je pozvao poljoprivrednike i rudare da jednostavno daljnjim krčenjem šume
sebi stvore dohodak. Smatra da je to opasna politika jer postoji opasnost da Amazonija kolabira kao složena prašumska zajednica i da prijeđe u savanu. To bi značilo i gubitak njezine globalne funkcije, a onda i nekih njezinih bogatstava. Primarno ono što se trenutno traži su rudna bogatstva i poljoprivredne površine, prvenstveno za soju i onda govedinu. Tu jesu veliki ulagači iz Europe također. Zapravo Europska unija i Mercosur su potpisali trgovinski sporazum u kojem bi zemlje kao Brazil trebale zapravo biti Europi izvoznik osnovnih prehrambenih proizvoda, prvenstveno te bogato tražene govedine. Taj je sporazum potpisan u lipnju prošle godine nakon 20 godina pregovora EU-a sa zemljama Mercosura, koji čine Brazil, Argentina, Urugvaj i Paragvaj. No do danas ga nije ratificirao Europski parlament, pa tako ni parlamenti svih članica. To bi zapravo izravno pogodilo lokalnu europsku proizvodnju, posebice u Irskoj i Francuskoj. Te su zemlje veliki stočarski proizvođači i ne odgovara im uvoz jeftinije govedine iz Brazila i Argentine, zbog koje se ujedno uništava amazonska prašuma. Inače je Brazil najveći izvoznik govedine, koja čini 20% ukupnog svjetskog izvoza. Da, neki brazilski rančer je išao sa kantama benzina, prvo rezao, zatim potpaljivao šumu, ali njegova dobrobit od toga, dobit koju on od toga dobiva je puno manja od onih međunarodnih banaka koje će u konačnici investirati u ranč za proizvodnju govedine. Dodajmo da u Amazoniji sušno razdoblje počinje u srpnju i kolovozu, te završava do sredine studenoga. Prošlogodišnji su požari izazvali oštru osudu svjetskih čelnika, a Francuska i Irska su zaprijetile da će odustati od ratifikacije trgovinskog sporazuma. Kako bi ove godine poboljšao svoj ekološki imidž, Bolsonaro je u srpnju na 120 dana zabranio paljenje šume u Amazoniji i Pantanalu. Međutim, taj se moratorij naveliko ignorira. Prema Brazilskom nacionalnom institutu za svemirska istraživanja, u posljednjih pola stoljeća je krčenjem i paljenjem izgubljeno 17% amazonske prašume. Mislimo da je kritična tačka još 5%, na čemu se očigledno zdušno radi da se što pre desi. Opasnost takvog scenarija je što je Amazon glavni regulator vodenih tokova u Južnoj Americi. Dakle, klima Južne Amerike bi se potpuno promenila. Naravno, biodiverzitet bi bio potpuno drugačiji. A globalno za nas je bitno to što je Amazon ogroman rezervoar ugljika i sva ta količina ugljika koja se nalazi u tim stablima bi u jednom momentu izašla u atmosferu i mogla dovesti do znatno bržih promjena klime nego neki promjena koje bi mi bili sposobni reagirati. Za pojedinca je najvažnije da osvijesti koliko njegova dobrobit, koliko moja dobrobit i koji njezini dijelovi zapravo potiču iz uništenja Amazone i pripadnih globalnih klimatskih promjena. To znači zapravo orijentirati se na nešto manju potrošnju i na definitivno lokalnu potrošnju. Govedine ima i u Hrvatskoj i u okolici Hrvatske. I ako već moramo konzumirati onu količinu govedine koju konzumiramo, možemo ju konzumirati iz takvog okruženja, a ne da se ona uzgaja vrlo, vrlo daleko preko kontinenta i onda na taj način smrznuta putuje do Europe. Postoji puno građana već odavno koji recimo potpunosti izbjegavaju proizvode koji sadrže iti malo palminog ulja. I onda ih vidite u trgovini kako detaljno iščitavaju etikete i kad naiđu da negdje piše palmino ulje, onda taj proizvod vrate. I to je nešto što se odavno događa. Sad, koliko ljudi prepoznaju da je govedina koju prodaju u negdje, koju se može pronaći u trgovini, isto tako došla nakon što su otvorene paljenjem šuma Amazone, otvorene površine za stočarstvo, to je sad manje poznato. Upravo da bi se zaustavio gubitak šuma u Amazoniji, ali i drugim dijelovima svijeta radi poljoprivredne proizvodnje, više od 100 organizacija civilnog društva kao što su WWF, Greenpeace, Conservation International i udruga Biom pokrenuli su kampanju Together for Forests, odnosno Zajedno za šume. Poljoprivreda je daleko najvažniji, globalno gledano, razlog zbog čega se šume uništavaju. Čak oko 80% šuma se uništava.
zato da bi se otvorile površine za poljoprivrednu proizvodnju, znači za obradu ili za stočarstvo. Jako često je upravo za držanje stoke. Udruge pozivaju građane da sudjeluju u javnoj raspravi koju je pokrenula Europska komisija po pitanju gubitka šuma. Obvezala se dati prijedlog novog zakona 2021. kojim bi se spriječilo da na europsko tržište dospiju proizvodi zbog kojih se krče i pale šume te krše ljudska prava u drugim dijelovima svijeta. Europska komisija se obvezuje da će prestati sa tim jednim, da kažem, licemjernim pristupom gdje se šume i priroda čuvaju u Europi, postavljaju se razne restrikcije, pravila i sve se to onda na neki način zaobiđe tako da se uvezu prehrambeni proizvodi iz država gdje se takva pravila ne postoje. Naime, Europska unija uvozi poljoprivrednih proizvoda u vrijednosti od gotovo 120 milijardi eura. Među ostalim, meso, kakao, soju za stočnu prehranu, palmino ulje. Dodajmo da ljudi iz cijelog svijeta, ne samo građani EU-a, mogu unijeti svoje komentare o gubitku šumskog pokrova do 10. studenoga na internetskoj stranici Together for Forests. Jer šume i drugi ekosustavi diljem svijeta suštinski su štit protiv klimatskog sloma, pandemije i sloma bioraznolikosti, ističu stručnjaci.